Dobar dan, poštovani gledatelji. Tema našeg današnjeg videa jeste kako formirati cijenu prilikom prodaje nekretnine. Nakon što se odluče za prodaju, osnovna greška koju vlasnici nekretnina pravi prilikom formiranja cijene svoje nekretnine jeste neprofesionalni pristup. Umjesto da angažiraju procenitelje nekretnina koji poznaju ovo tržište te dobiju informaciju o realnoj cijeni njihove nekretnine, većina prodavaca pribjegava alternativnim metodama, to jest određuju cijenu na osnovu ponuđenih aktuelnih cijena iz raznoraznih oglasnika. Čest slučaj da vlasnici u svoju nekretninu prodaju svoje emocije i uspomene, nastoje izvući uloženo i slično. Niko od tih prodavaca ne razmišlja o tome da mnoge tražene cijene nekretnina iz oglasnika su nerealne, pa se može reći da cijene u tom segmentu divljaju. Mora se napraviti povrat u realne okvire jer se mnoge nekretnine uslijed nerealnih očekivanja vlasnika ne mogu uspjeti prodati, a vlasnici od agenciju očekuju čaroliju. Mi iz Agencije za nekretnine Novi Dom uvijek upozoravamo svoje klijente da ne trebaju se voditi s informacijom po kojoj cijeni komšija prodaje svoju kuću. Treba uzeti u obzir činjenicu koliko vremena taj komšija prodaje kuću. Ukoliko je to period duži od godinu dana, znači da je cijena previsoka. Visoke tražene cijene nekretnina često su u realizaciji manje za 20 do 30%. Prodavci treba da budu svjesni da postavljanje previsoke cijene nekretnine ne može ići u nedogled, te u skladu s tim trebali bi postojati realne cijene, uzimajući u obzir ekonomsku i demografsku situaciju u državi. Oni koji to shvate na vrijeme će uspješno proći na tržištu nekretnina. Ukoliko vam je potrebna procjena tržišne vrijednosti nekretnine ili pak trebate usluge prodaje, možemo s tvrdnjom kazati da smo doktori u tom segmentu. Posjetite nas na adresi Bosanska broj 9 u Bihaću ili nas kontaktirajte na broj telefona 066 885 399 i zakažite svoj termin. Zahvaljujem na pažnji.